građani Crne Gore, porodico Mujić. Okupili smo se danas ne samo kao građani, već i kao zabrinuti roditelji, braća, sestre, prosvjetni radnici, prijatelji koji dijele isti cilj, bezbjednost naše djece, sigurno okruženje za njih i sve nas i promjene koje će nam omogućiti da ne živimo u strahu. Nažalost, neposredan povod ovom okupljanju je užasan događaj, kao i odluke suda koje su uslijedile. Kao roditelj i kao prosvjetni radnik, vaspitavam i učim djecu da za sve što urade moraju biti odgovorni i snositi posljedice. Ali je očigledno da trenutni zakon ne prepoznaje adekvatnu kaznu za maloljetne prestupnike. Previše je prava, a premalo odgovornosti i obaveza. Tužno je što izgleda uvijek čekamo da kap prelije čašu da bismo rekli dosta je. Ali sada je došao taj trenutak. Ne smijemo tolerisati da ovakve stvari prolaze bez jasne odgovornosti i odgovarajućih kazni. Kao prosvjetni radnik duboko vjerujem da su naša djeca dobra, savjesna, puna pozitivnih ambicija, ali i da je do nas odraslih da ih naučimo i da im usadimo neprave vrijednosti koje će ih učiniti boljim ljudima, boljim i za sebe i za druge. Ovo što se desilo Darisu i njegovoj porodici nije se desilo samo njima, desilo se svima nama. I zato odavde dajem svoj glas za izmjenu zakona o maloljetničkoj delikvenciji. Vjerujem da ovaj današnji skup poručuje puno, jer ovdje nisu samo pojedinci, samo roditelji, profesori. Odavde zvoni glas svih nas, glas zajedništva, glas sigurnog stava da je vrijeme za promjene. Mi smo grad koji je iznjedrio mnoge uspješne naučnike, sportiste, umjetnike, ljekare, profesore i sigurna sam da ćemo ostati takav grad koji će jačanjem ovih neizmjernih potencijala koje imamo spriječiti da se ovakve užasne stvari ponovo dese. Moj glas i dalje zvoni kao i glas svih vas. Promjena zakona je nužna. Hvala vam što ste došli. Hvala vam što brinete i hvala što nećete odustati dok ne dođemo do promjena koje su neophodne.